Kolegijum Narodne skupštine Republike Srpske zakazao je za sutra sa početkom u 10:11 u posebnu sjednicu parlamenta sa jednom tačkom predloženog dnevnog reda. Razmatranje aktuelne bezbjednosne i političke situacije u svijetu sa aspekta reperkusije na Republiku Srpsku, što je predlog predsjednika Republike, Narodne skupštine, vlade i srpskog člana predsjedništva BiH. Smatram da mi moramo da donesemo zaključke odluke da je Republika Srpska opredeljena za potpuno poštovanje i doslovno primjenjivanje međunarodnog prava, opšteg okvirnog sporazuma za mir, da osudimo protivustavno djelovanje bilo koga i visokog predstavnika i međunarodnih predstavnika i ambasadora, kao i institucija BiH koje su potpisivale radne sporazume bez saglasnosti Srba i bez konsenzusa u predsjedništvu i parlamentarnoj skupštini, a radili su to i izabrani ambasadori od strane bošnjačkog ili hrvatskog naroda i da sve to stavimo u kontekst kršenja aneksa 4 i aneksa 10. Mi smo danas podržali da ide sutra ova sjednica iz glavnog razloga da se sutra konačno otvori rasprava i to je za nas sutra najvažnija stvar. Zašto se dosadašnje odluke, zakoni, zaključci Narodne skupštine sa posebnih sjednica i onih redovnih ne provode? Zašto se ne poštuju zaključci Narodne skupštine upravo o Šmitu? Zašto se ne primjenjuje zakon o neprovođenju odluka Ustavnog suda Bosne i Hercegovine? Zašto je naše tužilaštvo Republike Srpske odbilo da podigne optužnicu za krivično djelo lažnog predstavljanja protiv Šmita nakon što je podnesena krivična prijava, a nama danas na kolegijumu Stevandić priča o tome kako će po bjelosvjetskim sudovima goniti Šmita?